Danas smo se skupili ovdje da prozborimo koju riječ o nastupajućem popisu stanovništva. Ovako, zapamtimo. Izjasnimo se kao Bošnjaci. Ne zaboravimo da nam je vjera islam. Budimo svjesni, o tome ovisimo. Jer mi ponosno živimo u Bosni i Hercegovini. Tako je, i pričamo bosanski jezik. Ljudi, potpišite se, kao što je rekao.